Idem srediti nered na ovom mom stoliću za šminkanje. Ovaj stolić većinu vremena izgleda ovako, jer Darija i ja kada se šminkamo, baš nam se šminku ne da vraćati na mjesto. A pošto je ovo sve moje, mene nekako zapadne i čišćenje tog stolića. Naravno da će ovdje uvijek zalutati i koja igračka. Ovaj dio između ostalog koristim i kao svoje malo radno mjesto. Jer iako sam na porodiljnom, ja si ne mogu zamisliti da kroz moje prste ne prolazi nikakva kosa. Kaj da ti kažem, nego ja stvarno volim svoj posao. A kakva će danas kosa proći kroz moje prste, ostani ovdje jer to ćeš uskoro vidjeti. Tara! Danas mi je moja draga frendica Ivana došla na jedan makeover. Dosadila je njena tamna kosa i zaželjela se osunčanih medenih balajaš pramenova. U mojoj praksi nekako se vi žene u proljeće ili jesen češće odlučite na promjene. I tako se moja Ivana odlučila na ovu promjenu. A ti mi piši jesi li ove jeseni promijenila svoju boju kose.